Desant na otok Žirje počeo je točno u 10 sati i 10 minuta, kada su gotovo istodobno s USS Ostina i desantnog broda Cetina HRM-a krenuli desantno-jurišni čamci s mješovitim američko-hrvatskim snagama. U vježbi je sudjelovalo oko 450 marinaca iz sastava 6. flote i 250 pripadnika 4. gardijske brigade Hrvatske vojske, uz potporu raketne topovnjače Šibenik, desantnog broda Cetina i više desantno-jurišnih brodova HRM-a. Potporu iz zraka davali su im američki i hrvatski helikopteri s dodatnim snagama koje su trebale osigurati osvojeno područje i 2 MiG-21 Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Tijekom vježbe prvi je put jedan helikopter zemlje koja nije članica NATO saveza Hrvatske uzletio s američkog broda. Združena vježba Filbex 2000 planirana je 6 mjeseci, a desant na Žirje pripremili su ronioci Hrvatske ratne mornarice koji su noć prije izvidjeli teren i osigurali napad radi razbijanja krijumčarskog lanca. Prvi put sam koordinirao ovakvom vježbom i napadom i prvi put s Hrvatskom vojskom. Ponosan sam što sam imao tu čast. Ovo je jedna u nizu zajedničkih vježbi do sada sigurno najkompleksnija i najzahtjevnija. Ja sam uvjeren da će tijek vježbe je uspješan, do kraja vježba biti više nego li uspješno izvedena. Naredne vježbe sigurno će biti i kompliciranije, a i teže, sa većim učešćem snaga, ali ja sam siguran da ovaj stožer zajednički koji je rukovodio vježbom, naš i brodski, naši ljudi i zapovjednik sa svojim ljudima, da će u budućnosti dati još i veće rezultate. U vrlo malo vremena uspjeli smo stvoriti čvrsto tijelo koje je naučilo kako snažno, brzo i učinkovito upotrijebiti zajedničko oružje, opremu, brodove i helikoptere. Nakon završetka uspješnog desanta na Žirje, združene su snage demonstrirale i brzo prebacivanje s mora u zaleđe, čime je nastao